Za koru nam je potrebno 200 grama keksa. Keks prebacite u jednu zdjelu. Sada nam je potrebno 50 grama ovih orašastih plodova. Ili ako nemate, možete samo orahe samljiti. 50 grama, to je otprilike jednu šaku. I to isto sve samljite. I orahe ćemo dodati u keks. Istopila sam 50 grama maslaca. I istresite to u smjesu. Dodat ću još 2 kašike ovog sirupa ili pekmeza od hurmi. Sada sve fino sjedinite. I ovako izgleda smjesa na kraju kada ste sve pomiješali. Sada vam je potreban ovaj stalak za torte ili neki tanjir ili šta god imate. Potrebne su vam 2 tepsije, jedna veća, jedna manja. I ovako to nekako ćemo staviti da bi dobili ovaj oblik polumjeseca. Sada ću unutra dodati keks. Kada ste rasporedili keks, sada lagano ovako pritišćite i poravnajte. Morate keks dobro da pritisnete da kasnije kada izvadite ovaj pleh da vam se ne bi raspalo. Za fil je potrebno da umutite mascarpone sir 250 grama. ...200 grama krem sira. Ovaj sir vam je najbolji za kolače. Njega uvijek koristim. 200 grama vrhnje za šlag. I još 3 kašike šećera. Sve umutite. U fil ću dodati 1 punu kašiku ovog krema od lješnjaka. Vi ako nemate ovaj krem, možete dodati bilo koji neki drugi koji imate. I sve još jednom sjedinite. Još ću dodati 1-2 kašike mljevenog keksa prilike. Samo da mi smjesa bude bolja za rezati kasnije. I fil prebacujemo na koru. Raspoređujte fil ovako malo po malo da svukud imate. I evo ja sam uspjela da rasporedim ovu kremu. Sada ide u frižider, moramo ostaviti 1 sat, 2 da se ovo fino stegne i onda ćemo ukrasiti odozgo. I evo moja torta je odstajala
otprilike 2 sata. Ću ovako sa nožem da od ovog kalupa odvojim. Pa zadovoljna sam kako je ispalo. Sada ću ove krajeve ovako da oblikujem. Još ću malo ovo uljepšati. Ovako. Ja sam zagrijala ovaj krem od lješnjaka. Sad ću ovako krajem kao onaj drip da uradim, cake drip. Ima malo i stacijenog krema i sada ću ovako preko samo malo išarati. I još ću malo ove mješavine nasjeckati ovako na krupno sa nožem. I tu ćemo još isto posuti i to je to. Kraj posut. I u sredinu ću staviti ovako da bude kao jedna mala zvijezda. I još sam zaboravila, kupila sam ove ukraščiće. Da vidimo kako to ide.